Hrvatska demokratska zajednica u veoma je kratkom razdoblju ostvarila rezultate koji su od najvećeg povijesnog značenja za sudbinu i budućnost hrvatskog naroda, a i međunarodnog poretka u ovom dijelu Europe. Ostvarivši sve to na ideji svehrvatske pomirbe, pomirbe svih staleža i naraštaja domovinske i iseljene Hrvatske, te na jedinstvu svih hrvatskih zemalja i krajeva, Hrvatska demokratska zajednica ima povijesnu zadaću da nastavi djelo dovršenja političko-gospodarskog preporoda Hrvatske. Sveukupna povijesna iskustva obvezuju Hrvatsku demokratsku zajednicu da ostane na braniku postignutih rezultata i stožernom snagom u izgradnji Hrvatske domovine u zemlju pune demokracije i blagostanja na dobrobit hrvatskog naroda i svih građana suverene države Hrvatske. HDZ uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku ni za što.